zadnjih dana imali smo više sjednica odjela za branitelje pri KNS-u i na kojem tragu smo išli vezano za popravku najprije federalnog zakona, jer isto je Brčkovo i Republika Srpska, da reka ne Kotor, Varaždin, Vuka, Drveta, Modrića, Bosanski Brod, i pripadnici Hrvatskog vijeća obrane nemali broj, nemaju nikakvih dopunskih prava, niti imaju egzistencijalnu nagradu, svi mlađi od 55 godina. U tom smjeru popravljamo federalni zakon o razvojačenim braniteljima i još u jednom dijelu kad se radi o pravu nasljeđivanja na egzistencijalnu nagradu. Mi imamo branitelja koji su umrli i naravno nikad nisu mogli podnijeti zahtjev za ostvarivanje tog prava. Imamo mladih branitelja koji koristili su ovo pravo, a pravo nasljeđivanja ne ide na prilazi na suprugu, na koga jedino može prijeći to pravo. U to smjeru, ja se nadam da do svibnja mjeseca da ćemo popraviti ovaj federalni zakon i ono najmanje što možemo očekivati ovdje u našoj županiji, da ćemo osigurati pravo nasljeđivanja onima koji nikad nisu mogli, oni koji su konzumirali pravo i izgubili pravo i oni koji su zbog smrti branitelja. Znači nikad suprotnik, jer može biti ne samo suprotno, imamo mi i braniteljice u našoj županiji, suprotnik će moći podnijeti zahtjev, ali pod uvjetima da je branitelj živ, da sad ima 55 godina, pod tim uvjetima će moći supružnik ili braniteljica podnijeti zahtjev za ostvarivanje prava. Kad je pitanje informacija iz susjedne županije KŽ-a, znači oni idu potpuno kao što smo i mi donijeli, 55 i 56 godina ukupno, s tim da nisu predvidjeli u svom zakonu, kao ni mi u svom, niti federacija u svom pravo da se snimanje. Evo, najprije moramo ispraviti nepravdu prema pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane iz Republike Srpske i distrikta Brčko, znači osigurati pravo da mogu podnijeti zahtjev, također osigurati pravo na sređivanja za distrikt Brčko i Republiku Srpsku, isto tako kad na federalnoj razini dogovorimo i završimo taj posao, sve smo pripremili, onda bi trebali i popraviti ovaj naš zakon o dopunskim pravima i osigurati iste uvjete kako je predviđa federacija. Znači pravo nasljeđivanja i onima koji ih nema danas, a bili su branitelji, da supružnik može podnijeti zahtjev. Evo, ne znam jesmo li ne razumjeli, ali evo, mi ćemo odlučivati ovdje ovaj saziv najvjerojatnije skupštine.